Kod zadataka koji su zadani kao Gerberovi nosači, a potrebno ih je riješiti pomoću utjecajnih linija, radimo Gerberov nosač, ali na mjestu gdje je presjek zadajemo dodatnu točku. Jako je bitno da tu točku ne zanemarite, ako vam je pogotovo napisano da je presjek zadan u polovici raspona, znači tu staviti dodatnu kotu pri zadavanju u robotu da bi mogli točno čitati vrijednosti. Kada zadajemo, idemo na New Project, Frame 2D Design i zadajemo potpunosti standardni Gerber. Ovaj primjer koji sada rješavamo je primjer koji je prethodno napravljen pomoću utjecajne linija, broj 40. Idem sada zadati horizontalne kote. Po Z-u sjetimo se, samo odemo na Add i na Apply. Zadajem sada sve elemente redom. Kada imam ovako linijski element, mogu uključiti funkciju drag i samo vući do kraja zadnjeg elementa. Zadajem ležajeve, na početku sam imala jedan pomješan ležaj, zatim tu je bio nepomječni, pa je tu pomječni, idem sada zadati, odnosno otpustiti veze, Geometry Releases. Sad ovako, tu imam pinned, tu imam moment i tu imam pinned. Idem zadati opterećenja. Ono što vidim da ovaj ležaj mi treba biti ovdje, sad ću samo taj dio promijeniti. Idem znači uključiti, kliknete na delete, kliknete na oznaku i samo ga pomjerim. Evo ga, sada će biti u redu. Idem zadati opterećenja, uključujem oznake čvorova i elemenata, obvezno idem dodati load types i redom zadajem što imam zadano. Imam uniform load na elementu 1, 2. To je vrijednost od -20 kN. Onda imam moment, to je nodal force u čvoru, koji će biti broj 5. I to će biti +30. I trokutasto opterećenje na elementu broj 7. I tu samo pazim da mi je na kraju elementa pod BZ2 to zadano kao -15. Evo ga. Idem provjeriti rezultate. Reakcije uspoređujete s onom što ste izračunali i prilažete same reakcije, znači descriptions all apply. To su reakcije koje smo i odredili. Sada ja provjeravam sa strane, to su sve reakcije točne, znači ovo je jedan print, drugi print je moment u presjeku 1,1, znači kako to uključite moment i uključite parametar. Sad isključujem reakcije i uključim da mi ili da prikaže sve ovako da bude vidljivo, ili možete uključiti opciju da vam prikaže samo sa jedne strane, znači samo na ovaj način, pa imate moment u presjeku 47,5 u plusu, toliko nam je i vrijednost koju smo dobili pomoću utjecajnih linija, i ovako recimo prikazati ovih 3,75, pa će to biti dovoljno za kontrolu sila u presjeku.